Dobro vam jutro sa Straduna. Mi bismo voljeli da je već jutros malo veća gužva, jer evo pogodilo nas je ovo sibirsko proljeće pa nam je do duše malo hladno, ali sigurni smo da će se Stradun tijekom dana napuniti, jer evo kao što ste rekli, Uskrs nam je donio nešto optimističnije turističke brojke, a uskrsni ponedjeljak donio je i službeni početak sezone brodova na kružnim putovanjima. Tako da Stradun sve više polako poprima one svoje poznate gužvovite obrise. U cijeloj toj gužvi zasigurno nije lako slijepim i slabovidnim osobama, čak i kad su u pratnji svojih vjernih pratilaca na četiri noge. A kako se oni snalaze, te kako su im zapravo i sami turisti pomogli u sklopu akcije Sića za psa vodiča, pogledajmo u prilogu naše Sandre Lacković. Capa je pas vodič za slijepe. Ima prilom kosti. Tri tjedna mora nositi gips, pa i njezina vlasnica nije mobilna. No korisna je ipak bila u humanitarnoj akciji kluba korisnika pasa vodiča Dubrovnik Hrvatske udruge za školovanje pasa vodiča i mobilitet. Prikupljali su novac za zdravstvenu zaštitu pasa. Imali smo ona njezinu operaciju, imali smo isto jednog psa koji je operirao tumor. Hvala Bogu, sve je to dobro prošlo. To iziskuje velike novce, jer mi u stvari kad dobijemo psa, dobijemo ga na korištenje i svi troškovi su naši. Znači, dobijemo psa školovanoga, ostalo je sve naše. Vrlo važno je i za ampule prikupljamo, jer sam ja izgubila psa koji je uginio od lišmanije. Znači, ako nemamo ampula, propustimo staviti tri dana ampulu, čekam da dođem u grad, kupim ampulu, vrlo je velika vjerovatnost da pas dobije lišmanju. Korisnici pasa vodiča sve financiraju sami, od hrane, cijepljenja, ampula, pa do nepredviđenih troškova poput operacije koji mogu dosegnuti i nekoliko tisuća kuna. Apeliram ovom prilikom na građane da slobodno uzmu naš promotivni materijal, jer je vrlo bitno da se educiraju, a usput i mi educiramo ljude kako prići, kako pomoć, kako pristupi slijepoj osobi sa psom ili sa štapom. Štand je privukao veliku pozornost Dubrovčana, ali i turista, pa se nadamo da su prikupili više od simboličnog naziva akcije Sića za psa vodiča. Evo, nadamo se i mi, svaka pomoć naravno dobrodošla je i dalje. A evo, naš tjedan protječe i u znaku sporta. Naime, večeras se igraju prve utakmice u sklopu petog međunarodnog vaterpolo turnira Tomo Udovičić za vaterpoliste rođene 2003. godine. Turnir je dobio ime po jednom od najpoznatijih trenera u povijesti vaterpolo kluba Jug. A ove godine okupio je čak 26 momčadi iz 7 zemalja, Španjolske, Francuske, Njemačke, susjednih zemalja i tako dalje. Naime, finalne utakmice igraju se u nedjelju, a ukoliko ne možete doći na bazen u Gružu, možete pratiti sve utakmice putem live streaminga na službenim stranicama vaterpolo kluba Jug. Ponešto ima i za ljubitelje kulture, točnije ljubitelje lika i djela Salvadora Dalija. Naime, njegove grafike bit će točno večeras u 19 sati izložene u samostanu Svete Klare na tematiku Biblije i Danteove božanstvene komedije, pa eto, svakako preporučujemo da i to pođete pogledati.